Predsjednik Srbije Boris Tadić izrazio je danas očekivanje da će predstojeći Sarajevski samit dati jasne refleksije o perspektivama integriranja Zapadnog Balkana u Europsku uniju. Srbijanski predsjednik Boris Tadić očekuje da će predstojeća konferencija u Sarajevu rezultirati jasnim odrednicama u vezi sa priključenjem zemalja regije Europskoj uniji. Dodao je i kako se nada da Kosovo neće biti jedina tema o kojoj će se govoriti na ovoj konferenciji. Očekujem prosto da i Europska unija napravi jednu refleksiju u vezi sa proširenjem na pitanje na Zapadni Balkan. Nadam se da taj sastanak neće biti posvećen samo temi Kosova i Metohije, već da će ponuditi stvarno realne i jasne perspektive učlanjenja svih zemalja Zapadnog Balkana u Europsku uniju. Kada bi bilo drugačije, onda jedna takva prilika ne bi bila iskorištena. Kada bismo imali više takvih neiskorištenih prilika, mislim da bi Europska unija napravila jednu veliku grešku zbog zastoja u procesu integracije i nadam se i verujem da se to neće desiti. Podsjećanja radi, u organizaciji vlade Španjolske koja predsjedava Europskom unijom, u Sarajevu će se 2.6. održati međunarodna konferencija o budućim odnosima Europske unije i Zapadnog Balkana. Ono što osobito privlači pozornost jeste i prvo sudjelovanje delegacije iz Prištine na jednom ovakvom regionalnom skupu.